Grčka se bori s požarima već sedmi dan, stanovnici bježe s otoka Eubeje. Žestoke reakcije na zamolnicu tužiteljstva BiH za procesuiranje hrvatskih ratnih zapovjednika. Njemačka turistica u Gospiću ostavila dijete u zaključanom automobilu, spasili ga prolaznici. Veliko slavlje u Košutama u čast Mihovila Župe, slavodobitnika Sinjske alke. Gledate Dnevnik Hrvatske televizije. S vama je večeras Mašinić Mrzlečki. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Drama s požarima u Grčkoj i dalje traje već sedmi dan. Najteže je na otoku Eubeji, gdje stanovnici bježe pred vatrenom stihijom. Požari su buknuli prošli tjedan tijekom najvećeg toplinskog vala u posljednja tri desetljeća. Goleme količine dima i pepela zaklonile su sunce iznad Eubeje. Brdovitim šumom prekrivenim otokom sjeveroistočno od Atene požari se i dalje nekontrolirano šire. Gori na sjeveru i jugu otoka na kojem živi 220 tisuća ljudi. S vatrom se bori gotovo 600 vatrogasaca. Na sjeveru trajekt je privremeno sklonište za stanovnike koji ne žele otići. Tisuće ljudi do sad su napustile Eubeju. Požari tu bukte već tjedan dana. Vatrena stihija nezaustavljivo guta šume, nošena vjetrom, približila se selima. Mnoga su ostala bez struje i vode. Izgorjele su tisuće hektara, uništene su mnoge kuće i poslovni prostori. Strašno, neobjašnjivo, poput filma Strave. Dok gledate takav film, uplašite se, ali znate da to nije stvarnost, a ovo jest. To je strahota uz koju živimo posljednjih tjedan dana. Ne znate hoće li to završiti večeras, sutra ili za pet dana, ali posvuda u Grčkoj problem je isti. U gašenje je uključena i grčka vojska. Volonteri, pomoć je stigla iz desetak zemalja. Stanovnici otoka i dio grčkih medija kritiziraju vladu. Smatraju da se usredotočila na Atenu, dok je Eubeja suočena s katastrofom. Lokalni dužnosnici kažu da na otok nije poslano dovoljno pomoći za gašenje požara. Snage koje gase na Eubeji stalno se povećavaju. Suočeni smo s požarima na dvije glavne fronte koje su međusobno veoma udaljene. Na sjeveru otoka udari vjetra jugoistočnog smjera koji mogu dosegnuti četiri čvora, nose vatru prema selima uz obalu. Kopnena i zračne snage neprestano se bore s tim požarom, a zrakoplovi ispuštaju vodu čim se pojavi prva zraka sunca. Požari u sjevernom predgrađu Atene ugašeni su, no vatrogasne su ekipe na terenu jer temperature ponovno rastu. Diljem zemlje i dalje bukti više od 10 požara. Toplinski val koji je zahvatio Grčku najgori je u posljednja tri desetljeća. A UN-ovi znanstvenici u dosad najopsežnijoj studiji zaključili su da čovječanstvo ima poguban utjecaj na klimu. Na tom izvještaju, koji je nazvan crvenim alarmom za čovječanstvo, radila su 234 znanstvenika iz 66 zemalja. Uz ostalo, istaknuli su da će se sve češće pojavljivati ekstremni događaji bez presedana. Za dosad nezabilježene nepovratne klimatske promjene kriv je čovjek. Priroda samo uzvraća. Posljednjih pet godina najtoplije su od 1850. Znanstvenici upozoravaju više od tri desetljeća. Svijet je slušao, ali zapravo nije čuo i nije djelovao dovoljno odvažno. Vlade se moraju posvetiti smanjenju emisije stakleničkih plinova. To su obećale potpisavši Pariški sporazum o klimatskim promjenama, kao i financijsku pomoć zemljama u razvoju u njihovoj prilagodbi na te promjene. Znanstvenici ne isključuju mogućnost porasta globalne razine mora od 2 metra do kraja ovog stoljeća. U svim mogućim scenarijima, Arktik, termometar planeta koji se zagrijeva dva put brže od ostatka svijeta, vjerojatno će u rujnu, barem jedan put prije 2050. praktički biti bez leda. Možete svako malo isključivati budilicu na satu, ali ako ne ustanete iz kreveta i ne krenete onamo kamo trebate, naravno ćete zakasniti. Mislim da ovaj izvještaj poručuje da smo previše puta isključivali budilicu. Nada u održivo klimatsko sutra tinja, ali traži hitno ograničavanje uporabe fosilnih goriva i zaustavljanje deforestacije. Dođe li do trenutačnog smanjenja emisije stakleničkih plinova, porast kvalitete zraka bio bi vidljiv ubrzo, kažu stručnjaci. Do stabiliziranja globalne temperature prošlo bi međutim i do 30 godina. Ako brzo smanjimo emisiju stakleničkih plinova i dosegnemo globalnu neto nultu stopu emisija do 2050. vrlo je vjerojatno da ćemo uspjeti održati globalno zagrijavanje ispod 2 Celzijeva stupnja. Porast globalne temperature ne više od stupnja i pol jamči nastavak normalnog funkcioniranja čovječanstva.
trenutačno je u odnosu na prosjek predindustrijskog razdoblja porasla za 1,1 Celzijev stupanj. Za to vrijeme požari diljem svijeta, u kojem ovih dana nestaju i cijeli gradovi, u atmosferu šalju rekordne količine ugljičnog dioksida. Procjene govore da će 2021. biti godina s drugim najvećim porastom emisije stakleničkih plinova dosad. Čovječanstvo se time ne bavi ozbiljno. Države misle da to čine predstavljajući strategije s ciljevima za sljedeća desetljeća. O tome treba razgovarati kao i o ljudima koji danas trpe posljedice klimatskih promjena. Ne samo klimatski aktivisti nove generacije predbacuju svjetskim čelnicima da je novac utrošen za oporavak svijeta od pandemije izazvane koronavirusom treba imati znatno više održiv ekološki predznak. U studenome će se okupiti na novom klimatskom samitu u Glasgowu. Pješčani sat odavno curi. I Hrvatska vatrogasna zajednica oglasila se priopćenjem u kojem upozoravaju da je indeks opasnosti od šumskog požara vrlo velik za područje Šibensko-kninske, Splitsko-dalmatinske i Dubrovačko-neretvanske županije. Pozivaju stoga na dodatan oprez i podsjećaju da je za neodgovorno ponašanje kojim se izazove požar predviđena visoka kazna. Novčanom kaznom u iznosu od 15.000 do 150.000 kuna ili kaznom zatvora do 60 dana kaznit će se za prekršaj fizička osoba koja izazove požar. Osoba koja izazove požar iz nehaja kaznit će se za prekršaj novčanom kaznom od 2.000 kuna do 15.000 kuna. Nepromišljenim spaljivanjem može se počiniti i kazneno djelo dovođenja u opasnost života i imovine, zašto se može izreći kazna zatvora do 3 godine. Još nije pod kontrolom požar kod Tomislavgrada. Stanje je kritično na lokaciji između Drmića staja prema Zidinama, gdje vatra prijeti obiteljskim kućama. Vatrena stihija proteže se na oko 30 km, a i danas su onamo upućena dva hrvatska kanadera koja su požar gasila vodom iz Bukovog jezera. Ministarstvo pravosuđa proučava opsežnu dokumentaciju koju je dobilo iz BiH u postupku vezanom za procesuiranje 14 hrvatskih ratnih zapovjednika u akciji Bljesak, nakon čega će odlučiti hoće li predmet proslijediti DORH-u. U postupku će, kažu, u prvom redu štititi hrvatski nacionalni interes. Potez prijateljstva Bosne i Hercegovine osudio je i sam predsjedatelj predsjedništva BiH Željko Komšić, kao i majke Srebrenice. Cijeli vikend u Ministarstvu pravosuđa proučavali su zamolnicu iz BiH. Pred njima su sad dvije mogućnosti. Zamolnicu odmah odbaciti ili je pak proslijediti državnom odvjetništvu. Iako ne žele prejudicirati svoju odluku, upozoravaju da odbacivanje na samom početku može prouzročiti probleme za 14 ratnih zapovjednika. U tom slučaju postoji jedna bojazan da bi onda eventualno tužiteljstvo Bosne i Hercegovine moglo nastaviti postupke u Bosni i Hercegovini, a to znači dizanje međunarodne tjeralice tako da naši državljani više ne bi imali slobodno kretanje. Kad se predmet proslijedi DORH-u, ono odlučuje o nastavku ili odbijanju kaznenog progona. Ukoliko taj postupak u Hrvatskoj završi na način kada se provede neovisna istraga ili bilo kakvo postupanje, onda više nema uvjeta za bilo kakvo postupanje od strane tužiteljstva Bosne i Hercegovine. A da je tužiteljstvo BiH prešlo granicu, smatraju neki i u samoj BiH. Ne postoji nikakva pravna osnova ni po načelima stvarne ni po načelima mjesne nadležnosti po kojoj bi tužiteljstvo BiH bilo nadležno za bilo što vezano za operaciju Bljesak. Sve se događalo u susjednoj državi Republici Hrvatskoj i pravosudne institucije BiH nemaju nikakvih ingerencija nad tim. Žalosno je da se tužiteljstvo BiH bavi ratnim zločinima koji su navodno počinjeni za vrijeme akcije Bljesak, dok istodobno u Bosni i Hercegovini na stotine ratnih zločinaca nije procesuirano. I dok se pravnici i političari prepucavaju, one koji su u ratu izravno sudjelovali, ovakvi događaji itekako brinu. To je bila pravedna, lijepa operacija, uspješna operacija za Hrvate, ali oni to jednostavno ne žele priznati. Tko je to? A su Srbi. A ne trebamo bježati od toga i reći to. To je njima u interesu. Srbija je strašno razočarana time što je Crna Gora sada priznala genocid u Srebrenici i oni žele jednostavno sada prebaciti cijelu tu problematiku, pokušaju prebaciti na Bljesak, odnosno na Hrvatsku. Jarnjak poziva
Crni vrh na oštru reakciju, pa i na sazivanje Vijeća za nacionalnu sigurnost. U vladi uvjeravaju da čvrsto stoje iza svojih nacionalnih interesa, kao i ratnih zapovjednika. Postoje neki trenuci gdje, nažalost, susjedi koriste svoje dnevno političke probleme da bi rješavali svoju unutarnju političku situaciju sa nečim što Hrvatska ne može prihvatiti. Nećemo dozvoliti da se niko šuta sa sudbinama prije svega tih ljudi, tih zapovjednika i generala. Sve ostalo je, kaže Salapić, stvar međunarodnih sporazuma i pravne legalne procedure koju će Hrvatska kao pravna država poštovati. Već 6 mjeseci uzastopno u Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje raste broj osiguranika i približava se rekordnoj razini kakvu pamtimo iz davne 2008. godine. Potkraj srpnja bilo je 1.606.533 zaposlenih, što je oko 52.200 radnika više nego lani ili povećanje za oko 3%. Usporedimo li taj podatak s onima iz 2019. godine prije pandemije, danas je zaposlenih oko 6.000 više. Je li na vidiku oporavak gospodarstva? Turistička je sezona na vrhuncu, no broj zaposlenih u turizmu danas je ipak manji nego 2019. prije pandemije. Radnici su pobjegli u sigurnije sektore. Svi koji su radili u ugostiteljstvu bili automatski na crnim i crvenim listama banki, tako da su ljudi jednostavno počeli tražiti posao u drugim sektorima. Neki kolege su i počeli zatvarati jedan dan na tjednu kako bi s onom radnom snagom koju imaju uspjeli odraditi kvalitetno makar 6 dana u tjednu. No zato najveći rast zaposlenosti bilježe građevinarstvo i IT sektor. To je grana gospodarstva orijentirana na izvoz. Oporavak se definitivno nazire, pitanje je hoćemo li zaista gurati one stvari koje su vrijedne, a to je proizvodnja, izvoz, više dodatna vrijednost i kako ćemo se odnositi prema zapošljavanju naših ljudi. Vidimo da je ovaj broj zaposlenih jednom velikom mjerom postignut uvozom radne snage i tu moramo imati vrlo jasan strateški cilj i poziciju. U koje sektore ćemo uvoziti radnu snagu? Mnoga radna mjesta lani su se pojavom pandemije našla u opasnosti. Vala otpuštanja ipak nije bilo. To je zapravo dokaz prije svega vrlo snažnih mjera koje je vlada poduzela sa mjerama očuvanja radnih mjesta. To uvijek treba podsjetiti jer je to bio jedna vrlo snažna podrška našem gospodarstvu. Dakle, tu je sačuvano preko 700.000 radnih mjesta koje su potpore i tražene. Današnji broj zaposlenih u odnosu na rekordnu 2008. manje je za 33.000. Dobri su i brojevi u turizmu. Prema posljednjim podacima sustava e-Visitor, u Hrvatskoj trenutačno boravi malo više od 1.000.000 turista, od kojih je otprilike 860.000 inozemnih. Time smo vrlo blizu rekordnoj 2019. godini, kada je u našoj zemlji u ovo vrijeme boravilo oko 1.100.000 turista. Najbrojniji su gosti iz Njemačke, Slovenije, Poljske i Austrije. Najpoželjnija odredišta su pak, prema posjećenosti i dalje, Rovinj, Vir, Medulin, Poreč, Umag i Mali Lošinj. Stigli su i novi podaci Hrvatskih autocesta. Proteklog vikenda na svim je autocestama u njihovoj ovlasti zabilježeno 875.507 vozila, a naplaćena je cestarina u iznosu višem od 49 milijuna kuna. Promet vozila veći je za 31%, a iznos cestarine za 37% u odnosu na isti vikend prošle godine. U usporedbi pak s 2019. promet vozila manje za 2%, a iznos naplaćene cestarine za 4%. I prema ovim podacima, turistička sezona bolja je od svih očekivanja. A izvrsne turističke rezultate imaju i otoci Zadarskog arhipelaga Pašman i Ugljan. Otoci su zbog pandemije postali sigurne oaze i ove godine znatno su poželjniji od nekih razvikanih turističkih destinacija. 20 minuta traje ugodna vožnja trajektom iz Luke Gaženica do najbližeg Zadarskog otoka Ugljana. Mi imamo dnevno 18 linija iz Gaženice i 11 linija na poluotok, tako da smo jako dobro povezani i to funkcionira. Dobra povezanost i ove godine na Ugljan i Pašman privukla velik broj turista, najviše domaćih i gostiju iz Slovenije. Toliko je dobro, otok je lijep. Ljudi su dobri i sve je pomalo opušteno. Odlučili smo se zbog prirodnih ljepota prvenstveno, ali znate, dobre su igranke, dobar je džus. Za one koji su na Pašmanu prvi put, sve važnije informacije nudi neobičan ured turističke zajednice smješten u mlinu iz 1927. godine. Masline su se ovdje mljele sve do 1991. Sada služi za